Prošlo je tačno 650 godina od kako se Busovača po prvi put spominje pod sadašnjim nazivom, zahvaljujući trgovcu Gojku Čepiću iz Busovače, koji je prodao Mlečaninu Johanu Robaldu Bonu 15 tona željeza. Navedeni datum je upisan na grbu Busovače i isti se obilježava kao dan općine. Ovim povodom čestitku građanima Busovače uputio je načelnik općine Busovača, gospodin Asim Mekić. Poštovani i dragi Busovljaci, koristim priliku da u ime općinske administracije i svoje lično ime uputim vam čestitku povodom 650 godina postojanja općine Busovača pod ovim imenom. Sigurno je Busovača kao naseljeno mjesto postojala i prije, možda i pod istim imenom, ali ovo je datum kad se prvi put spominje u zvaničnim dokumentima i evo, znači, prošlo je tada 650 godina. Čestitam vam jubilej i želim vam sve najbolje u životu, lijepo zdravlje, poslovne uspjehe i sve ostalo. Vidite, ja ću samo reći da bez obzira gdje se nalazimo, gdje živimo, jesmo na području općine Busovače, jesmo u Bosni i Hercegovini, jesmo u cijelom svijetu, a ima nas svugdje, da volimo svoju Busovaču, da je poštujemo, cijenimo, uvažavamo. Jer kažu ljudi da ima samo jedno mjesto iz koga možemo otići. Možemo otići bilo gdje, ali krećemo samo iz jednog mjesta, to je mjesto gdje smo se rodili, gdje smo odrasli i tako dalje. Naše mjesto je Busovača. Bez obzira gdje smo, dajte da pomognemo Busovači, jer to je nešto što je naše. Ako Busovača bude bolja, bit će bolje i nama u Busovači. Zapamtite da možemo biti bilo gdje, ali ima mjesto odakle smo krenuli i to sve što više vrijeme prolazi, više ćemo to cijeniti i više ćemo želiti da se vratimo u svoju Busovaču ili bar da je u mislima i u dobrim željama imamo. Hvala vam, živi i zdravi bili. Materijalni ostaci iz prošlih razdoblja govori da je nastanak i razvoj grada Busovače kao značajnog mjesta mnogo stariji od prvog pisanog spomena. Neolitsko doba obilježilo je naseljavanje ovog kraja, čemu svjedoče grobovi starih Ilira u dolini rijeke Kozice te srebrni novac Ilira Apolonije, pronađen u jelinku koji se čuva u Zemaljskom muzeju u Sarajevu. U rimsko doba kroz Busovaču je prolazila važna rimska cesta, ali i ostaci rimske građevine od opeke u selu Polje, podzemna grobnica na brežuljku Borak, rujne rimskih kuća te mnogo drugih ostataka ove kulture. O značaju ovih prostora prije ili netom po prvom spominjanju Busovače govore kulturno-historijski objekti, grad Medvjedgrad iz 12. stoljeća, utvrda Hum, kaštela na planini Zahor gdje postoje ostaci soba u stijenama i katoličko groblje, gradina iznad Putiša i još mnogo toga. Od svog nastajanja pa do danas, Busovača je prošla mnoge faze razvoja, a trag o vremenima iz historije Busovače ostavili su mnogi učenjaci, putnici, nahodnici i mnogi drugi koji su u ovom gradu boravili, kraće ili duže ostajali i u njemu ostavili neizbrisiv trag. Voliš. A da je Busovača oduvijek njegovala različito kulturno nasljeđe, dokazuju i hroničari koji su zabilježili da je malo poslije 1900. godine u Busovači živjelo i preko 20 romskih porodica, koje su se bavile tucanjem kamena za posipanje puteva, a među njima i lijepa Hanka, koju je pogubio muž Sedo, a u kojoj je tadašnji fojnički ljekar, a poslije jedan od najvećih bosansko-hercegovačkih pisaca Isak Samokovlija napisa dramu Jednočinku, pa priča iz Busovače obiđe cijelu Bosnu i Hercegovinu. 1955. godine Slavko Vorkapić snima film Hanka, a tragična priča o lijepoj Romkinji iz Busovače obiđe i cijeli svijet. Bila si kod Mere! Pa tamo se mi sastajemo. I dijete njegovo nosim. Da znaš!
Anko! Eto, neka svi čuju! A onda 27. juli, dan osmijeha, igre, zabave i druženja. Teferić na Kaoniku. Bio je to poseban dan ne samo za građane Busovače, već širi. Tog dana na Kaonik se dolazilo autobusima, vozom, ćirom, ponekim automobilom ili zaprežnim kolima, ali i pješice na mjesto gdje se pokazivala snaga, umijeće, brzina, gdje su se dostizale visine i daljine, ali se nije išlo dalje od Busovače. Taj dan se pjevalo, sviralo, igralo, veselilo, uz čuvene specijalitete saražnja, roštilja i hladno piće, što je svoj red čekalo u koritu rijeke Lašva. Tog dana u Busovači se na jednom mjestu živjelo bogatstvo svih naših različitosti. Teferić je ekranzovan u formi dokumentarnog filma, a autor istog, reditelj Midhat Mutapčić 1967. godine kroz ovaj film kreira dokument o jednom vremenu, jednom Teferiću, o jednoj Busovači. Oni sjetni će reći da se još uvijek čuje dječja graja kada prvi put sjednu na ringišpil i kada navijaju za onog najbržeg. Sama lokacija teritorije općine nudi mnogobrojne razvojne mogućnosti i dobru povezanost sa razvijenim općinama. Sve to će u periodu nakon Drugog svjetskog rata dovesti do intenzivnijeg industrijskog razvoja. Koristeći prirodna bogatstva kao sirovinu i ljudske resurse, nastaju nosioci privrednog razvoja ovog područja. Tvornica za proizvodnju vatrostalnih materijala, Vatrostalna, tvornica za proizvodnju opekarskih proizvoda, Nigma, tvornica Medjapan ploča, Medjapan, ali i poznate firme za pružanje trgovinskih i ugostiteljsko-smještajnih usluga. Trgovinsko-uslužno preduzeće Tisovac, preduzeće za pružanje ugostiteljskih usluga, ugostiteljstvo i mnogi drugi privredni subjekti. Ratna dejstva na ovim prostorima za posljedicu su imala potpuni zastoj u proizvodnji kod nosioca privrednog razvoja, ali i razaranje materijalnih dobara i migraciju stanovništva. Došla neka druga vremena. Jedni kažu loša, drugi opet da su dobra i bolja od onih prethodnih. A svi znamo da ljudi čine vrijeme. A kakvi su ljudi, takvo nam je i vrijeme. Danas od prijeratnih nosilaca privrednog razvoja ostali su samo tragovi njihovog postojanja. Od nekih ni to, tek mjesta na kojima se nekada radilo i proizvodilo, kao opomena na ljudski nehat i nebrigu za ono što nas čeka sutra. Danas Busovača ima neke nove privredne subjekte čiji su proizvodi prisutni na prostorima izvan granica Bosne i Hercegovine. Tamex, Grand, Paleta Plus, EZ, Orman, Eko Komerc i mnogi drugi čine okosnicu privrednog razvoja općine Busovača.
posljednje vrijeme Busovača postaje turistički interesantna destinacija i za goste iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine. Bilo da ste planinar, biciklista, avanturista, ribar ili ste zaljubljeni u zimske sportove, Busovača svakim danom nudi sve više sadržaja u kojima mogu uživati i djeca i odrasli. Tu se prije svega ističu Pridolci i Busovačka planina, ali i revir na rijeci Lašmi na Kaoniku, hotel Tisa sa terenima za futsal i tenis, balon za futsal u Kačunima, bogata ugostiteljska ponuda, ali ponuda različitih kulturno-sportskih događaja. Kada je riječ o Pridolcima i Busovačkoj planini, općina Busovača dugoročno ima plan ove dvije zimske i ljetne ljepotice pretvoriti u ozbiljne sportsko-rekreacione centre. A već sada je mnogo toga urađeno što privlači na hiljade lokalnih, ali i turista iz susjednih općina i cijele Bosne i Hercegovine. Na oba lokaliteta postoje uređene ski staze sa ski liftovima, a trenutne aktivnosti općine Busovača usmjerene su u pravcu uređivanja istih za odmor i rekreaciju kroz plansku gradnju. Jedan od značajnijih događaja koji ovom gradu daje posebnu čar je proslava blagdana Svetoga Ante. 13. juna svake godine grad je preplavljen kako domaćim, tako i stanovništvom iz drugih gradova. Neki čak dolaze iz inozemstva samo da bi u Busovači proslavili Svetoga Antu. Obilježavanje Svetoga Ante u Busovači je odvijek bila prilika da u ovaj mali grad dođu vjernici, turisti, ali i zabavljači iz cijelog regiona, pa su tako Busovaču kroz vrijeme posjećivali najbolji gutači vatre, mađioničari, muzičari, ali i mnogobrojni turisti iz cijele Bosne i Hercegovine i regiona. Tekija u Kačunima najveća je građevina takve vrste na Balkanu. Podijeljena je na 3 dijela, tačnije 3 sprata, a na svakom je zasebna ustanova. Privatna klinika Hadžimelić, opremljena najsavremenijom opremom. Hastahana Mesudija, centar u kojem naglasak je stavljen na odvikavanje od poroka, kao i na liječenje duševnih bolesti, i na samom vrhu Tekija kao mjesto za sve koji žele uputiti dove dragom Bogu. Dan Tekije obilježava se s prvim danom proljeća, 21. marta, i tada se okupi više hiljada vjernika.
Kako su oduvijek važni putevi vodili baš kroz Busovaču, tako se stvorila i višedecenijska tradicija dobrih restorana i kvalitetne kuhinje. A na tragu te iste tradicije na području općine Busovača i danas možemo naći najbolje pečenje, ali i mnogobrojne druge specijalitete. Restorani Sarajlić, Manes, kod Fehre, Oaza, Sunce, koji se nalaze uz magistralni put, mjesta su gdje svakodnevno svraćaju i turisti, ali i putnici namjernici, šoferi i svi oni koji svoj predah planiraju baš za ovo područje, jer i sami znaju da su specijaliteti sa ovih krajeva oni o kojima se priča i gdje se uvijek iznova dolazi. U samom gradu Busovača također je ugostiteljska ponuda uvijek na visokom nivou. Restorani Parti, Venecija, Oskar i mnogi drugi mjesta su koja će i najvećim gurmanima izmamiti osmijeh na lice. U Busovač se nalazi jedan od ljepših svadbenih salona u centralnoj Bosni i Hercegovini, svadbeni salon Parti, ali hotel Tisa sa pratećom infrastrukturom. Putnici, turisti, ali i domaće stanovništvo u Busovači mogu da posjete i vide nadgrobne spomenike Stećke, koji svjedoče o historijskom bogatstvu Busovače kao mjestu gdje se oduvijek susretale različite kulture, tradicije i običaje. Kada je riječ o kulturnim dešavanjima, u Busovač se tokom godine realizuje niz zanimljivih i atraktivnih programa. Hrvatsko kulturno društvo Napredak, čiji je rad podružnice u Busovači obnovljen 1991. godine, danas sa mnogo uspjeha organizuje međunarodnu smotru folklora Srce središnje Bosne, nastupe tamburaša, izvornih grupa, književne večeri, lipanjske dane kulture i božićne dane kulture. Od 1994. godine neprekidno ovo društvo organizuje i dječji festival Mak, Mali akordi, gdje najmlađi imaju priliku pokazati svoj pjevački talent. Bošnjačka zajednica kulture Preporod svake godine organizuje međunarodnu smotru folklora, bogatstvo različitosti, kojem pored društava iz Bosne i Hercegovine prisustvuju i aktivno učestvuju društva iz drugih, pa čak i onih daljih zemalja, kao i večer sevdaha na kojima nastupaju eminentni izvođači sevdalinke, dok su im u aktivnostima neizostavni obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine i Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Gradska biblioteka Busovača posjeduje oko 16.000 naslova i ima oko 600 stalnih čitatelja, kako mladih učenika i studenata, tako i onih iz populacije starijih. Također, Gradska biblioteka vrlo često realizuje zanimljive projekte sa najmlađim čitateljima. Busovača ima i multifunkcionalnu kinodvoranu, a kinoteatre svake godine ugosti na hiljade zaljubljenika u filmsku umjetnost. U vrijeme teške epidemiološke situacije u svijetu, osnovna škola Kačuni je realizovala jedinstven projekat. Učionica i amfiteatar na otvorenom, što je ujedno bila prilika da svi svjetski mediji ispričaju pozitivnu priču iz Busovače.
Na tragu ove priče osnovano je udruženje Amfiteatar, koje je u saradnji sa osnovnom školom Kačuni, općinom Busovača i studio teatrom izgradilo još jedan amfiteatar na otvorenom, ovaj put u urbanom dijelu grada Busovača. Na istom ovom amfiteatru, odmah nakon izgradnje, realizovan je i prvi festival kulture Busovača 2021, koji je posjetilo više hiljada ljudi, a koji je uz podršku općine Busovača podržala i Međunarodna organizacija za migracije. Ovo je bila prilika da više od 60 mladih ljudi iz cijele Bosne i Hercegovine provede 5 dana u Busovači, igra omladinske predstave, a onda na završnoj večeri zajedno sa više od 500 busovljaka i busovki uživa u hit komediji Državni lopov. Plan je da ovaj festival postane jedinstven u Bosni i Hercegovini, jer će se održavati na 2 amfiteatra, na otvorenom u Busovači i u Kačunima. U Busovači djeluje i omladinsko udruženje Uzor, koje je organizacijom teatarskog festivala BuFest, ali i drugim sličnim aktivnostima uveliko unapređuje kulturni i omladinski život mladih u Busovači. Naravno, ne treba zaboraviti ni aktivnosti drugih udruženja koja kroz muzičke festivali, književne večeri i edukaciju mladih u različitim segmentima života u mnogome doprinose raznolikosti ponude za građane Busovače iz oblasti kulture. Svoje sportske sklonosti građani mogu iskazati u klubovima koji u svojoj djelatnosti imaju odgojno-sportske aktivnosti u oblastima nogometa, košarke, borilačkih vještina, šahu, planinarenju, ribolovu, tenisu. U novije vrijeme u Busovači se realizuju sve uspješniji sportski događaji, među kojima se izdvajaju fudbalski turniri koji okupe više hiljada zaljubljenika u fudbal, ali dobre zabave koja se nekako uvijek nametne nakon utakmica. Najmasovniji turnir ovog tipa je svakako onaj u Kačunima, u organizaciji FK Kačuni, koji svake godine okupi više hiljada posjetitelja. Osim sportskog dijela, na ovim turnirima bude upriličen i kulturno-zabavni program, što je razlog više da publika bude svih dobnih skupina. Osim Kačuna, uspješni turniri se organizuju u Lugovima, ali od ove godine i u Busovači. Poljoprivredni resursi sa kojima raspolaže općina Busovača, zemljište i voda, predstavljaju bitne uslove za razvoj proizvodnje biološki zdrave i hemijski netretirane hrane, dok zemljišta koja su slabije kvaliteta i teško dostupna za poljoprivrednu mehanizaciju mogu se kvalitetno iskoristiti za razvoj voćarstva. Na području općine Busovača egzistiraju 3 centralne osnovne škole, Busovača, Kačuni i Kaonik, koje u svom sastavu imaju više područnih škola. Naravno, tu je i osnovna glazbena škola u Busovači, osnovana 1995. godine kao područni odjel glazbene škole Jakov Gotovac, Novi Travnik. Na području općine Busovača postoje i rade 2 srednjoškolske ustanove sa različitim zanimanjima koja trebaju one koji su budućnost naše domovine stručno osposobiti za njihova buduća zanimanja. Pitanje zdravstvene zaštite u njezinim osnovnim vidovima za građane Busovače riješeno je kroz egzistiranje Doma zdravlja u Busovači te sektorskih ambulanti u Kačunima, Lugovima, Katićima i Barama.
Ono što je sigurno, to je da Busovača ima svoju budućnost, ljepšu, bolju i sretniju od sadašnjosti. Budućnost u kojoj će se svi dobronamjerni osjećati u svemu kao svoji na svom.